Kao što je već dobro znano, mladež Hrvatske demokratske zajednice iznimno je aktivna, što je uostalom i priliči. Na Veliku subotu, 29. ožujka, na trgu Ante Starčevića, najmlađi HDZ-ovci uskrsne su pisanice dijelili Osječankama i Osječanima u atmosferi koja se samo poželjeti može. Brojni, mladi, samosvjesni unijeli su i dašak optimizma među svoje sugrađane. Uz svesrdnu pomoć svojih vršnjaka to je izgovorio Ivan Radić, predsjednik mladeži Osječkog HDZ-a. Ovim putem želimo reći kako podržavamo kandidata za gradonačelnika dr. Dražena Vidovića i kandidata za župana Gorana Ivanovića Laca, te ispred mladeži HDZ-a grada Osijeka želimo svima sretan i blagoslovljen Uskrs. Uskršnji tjedan mladeži Hrvatske demokratske zajednice Osijek započela je akcijom dobrovoljnog darivanja krvi. Kao jedna od najhumanijih gesta svakog pojedinca, mladež se odlučila upravo za ovu akciju za otvaranje uskršnjeg tjedna prepunog humanitarnih aktivnosti. 50-ak mladih okupljenih u prostorijama Hrvatske demokratske zajednice srdačno je dočekalo terensku ekipu Zavoda za transfuzijsku medicinu Kliničkog bolničkog centra Osijek te ih ugostilo u našim stranačkim prostorijama gdje se akcija i održala. Pod budnim okom doktora, medicinskih sestara i tehničara, mladež je pristupila darivanju krvi i na taj način pokazala svoje veliko srce. Ovim putem pozivamo sve da također sudjeluju u akcijama dobrovoljnog darivanja krvi, jer osim što ne znate kada će baš vama krv zatrebati, osjećaj koji imate nakon što ste darivanje odradili i na taj način nekome pomogli je jednostavno nezamjenjiv. Nakon uspješno odrađene akcije dobrovoljnog darivanja krvi, mladež se drugi dan akcije zaputila u dom Svetog Vinka. Bonove za topli obrok koje je mladež dobila na jučerašnjoj akciji odlučili smo donirati upravo štićenicima doma. Osim doniranja bonova, mladež je volontirala i prilikom podjele obroka štićenicima doma. Moramo istaknuti kako štićenici doma Svetog Vinka, unatoč tome što prolaze kroz najgori period svog života, pokazuju iznimnu toplinu i osjećajnost, te nam svima mogu biti velika inspiracija. Treći dan uskršnjeg tjedna mladeži Hrvatske demokratske zajednice grada Osijeka bio je rezerviran za posjet korisnicima doma za starije i nemoćne u Osijeku. Mladež je ovom prilikom korisnicima odnijela kolače i druge slastice, a umirovljenici su bili i više nego oduševljeni. Vrijeme smo proveli u ugodnom razgovoru sa korisnicima doma, a nerijetko su smijeh izazvale rasprave o tome kakvi su bili običaji i ponašanje mladih za vrijeme dok su umirovljenici bili naših godina. I danas, kada upravo mi predstavljamo mlade Osijeka, Slavonije i Hrvatske. Iznimno topli i susretljivi, kao što umirovljenici i obično jesu, dodatno su nam uljepšali Uskrs koji nam slijedi te pokazali kako imaju itekako puno dobrih savjeta i primjera na koji bi se mladi općenito mogli ugledati. U zadnja 2 dana uskršnjeg tjedna na programu su bile pisanice. Na Veliki petak povukli smo se u stranačke prostorije, prisjećajući se mučeničke smrti Isusa Krista. Tamo smo u tišini pripremali pisanice kojima smo na Veliku subotu darivali naše sugrađane. U subotu nas je u Osijeku dočekalo sunčano vrijeme i zadnji dan pred Uskrs otišli smo na središnji osječki trg, trg Ante Starčevića, kako bi naše sugrađane darivali pisanicama. 150 članova mladeži okupilo se na trgu, a akciji su se pridružili i predsjednik gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Damir Kramarić, politički tajnik Milano Pačak, te kandidati Hrvatske demokratske zajednice za župana Osječko-baranjske županije Goran Ivanović Lac, te za gradonačelnika grada Osijeka dr. Dražen Vidović. Građani su bili iznimno susretljivi, te su pisanice brzo planule, dok su kandidati bili okupirani stalnim pitanjima, te se još jednom pokazalo kako oba kandidata uživaju veliku potporu među Osječanima. Osim pisanica, građanima smo podijelili i čestitke kojima smo svima poželjeli sretan i blagoslovljen Uskrs. S obzirom da su na istom trgu, u isto vrijeme i 15 članova mladeži HDSSB-a provodili svoje darivanje građana, cjelokupna mladež Hrvatske demokratske zajednice, njih 150, prešla je na drugu stranu trga te su čestitali mladeži HDSSB-a Uskrs. Uskrs, kao najveći kršćanski blagdan, je blagdan u kojemu svi moramo jedni drugima pružiti ruku bez obzira na različitosti. Uskršnji tjedan mladeži Hrvatske demokratske zajednice bio je pun pogodak u organizacijskom i provedbenom smislu. Sve akcije su određene besprijekorno, a iskustva koja smo pokupili u tim akcijama su nam pokazale kako ovakvih akcija mora biti više
jer se takvim akcijama svi zajedno zbližavamo, ali i detaljno osluškujemo potrebe naših sugrađana. Na središnjem Osječkom trgu te je subote prodefiliralo brojno pučanstvo, među njima i onaj koji s pravom kani biti prvi među jednakima, kandidat HDZ-a za osječkog gradonačelnika, dr. Dražen Vidović. Svi našim građankama i građanima grada Osijeka želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Sretan Uskrs svima! Naravno, sretan i blagoslovljen Uskrs baš svima.